Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan tutorial u kome ćemo pričati o računarskoj grafici i multimedijama. Šta je to o čemu ćemo pričati, sada ćete vidjeti. Znači, bavit ćemo se malo. Znači, ja ću okolo računarske grafike otići najšire i najšire moguće stvari. Znači, na primjer, sad ćemo malo pričati o upotrebi slike. Kako već možete koristiti neku sliku ili video. Na primjer, mogu vam pokazivati kako da broadcastujete svoj, da broadcastujete sebe na YouTube. Ja ću vam samo pokazati, na primjer, ovo je najpoznatiji program XSplit Broadcast, znači, i u njemu se koristi video koji je meni sastavni deo multimedije računarske grafike, pa ćemo se sajniti, znači, koristiti svaki program koji može u sebi da sadrži ili jedno ili drugo. I evo nas, znači ulazimo u XSplit Broadcaster i polako se pripremamo za broadcastovanje našeg prvog videa. Prvo se naravno morate ulogovati, što ću ja uraditi, jer mi je zaista ga mnogo dugo nisam koristio. I kada uđete, znači tražit ćem neke plugine, vi ćete naravno ići na OK, jer će trebati ti neki plugini za YouTube, na primjer, za to što ću vam ja sada pokazivati. Ono je sad od prošlog tutoriala, ovo za iPhone 6, mi ćemo sada to promijeniti jer idemo na YouTube. Ja bih vam pokazao kako da broadcastujete sliku, ali to nije naš glavni problem i niti naša tema ovog razgovora, kako broadcastovati stvari je pričati isključivo o računarskoj grafici i multimedijama. I evo nas, znači, u XSplit Broadcasteru. Sada ćete ovdje vi napisati, ovdje je zovete scenu 1, naprimjer ja ću tu scenu napisati NPLA intro, zato što će mi to biti, naslov. Pa ćemo ući pa možete na primjer da date neki video, imate da je na primjer media file video, šta ću hoćete. Pa uđete u NPLA uvodna, to jest vi uđete ono što vi poželite, ja ću ući u NPLA uvodna, što je to moj video. I naravno povećit ću ga na ceo ekran, pošto mi je u 1280x720 rezoluciji. Ovdje pojačavate zvuk i mikrofon. Vidite, primjer na scenu 2. Šta ćete vam bude scena 2? Naprimjer, Add Source, pa možete da koriste neku svoju kameru. Ja ću opet koristiti primjer neki media file i stavit ću samo na sliku. I to bi na primjer bilo to. E sad. I to ovako. Znači ovdje imate prvu scenu, a ovdje se pojavljuje druga scena i sve tako ukratko, samo ću vam još to pokazati, nema mnogo vremena, ali znači uglavnom ulazite na YouTube, uđete u opciju Upload i tamo izaberite sa strane Emituj uživo. Znači kad ste na YouTube uđete na Upload.